Možda je najbolje osnovne ciljeve znanosti, time i psihologije, objasniti i ilustrirati jednim primjerom. Evo, prisjetite se ispita ili ispitne situacije sa fakulteta ili srednje škole, pa ćemo na primjeru te situacije opisati ove osnovne ciljeve znanosti. Prvi cilj, rekli smo, odnosi se na opisivanje nekog fenomena, u ovom slučaju opisivanje ponašanja. I ako ste bili od onih koji su se bojali kada su trebali pristupiti ispitu i koji su osjećali tjeskobu prije ili za vrijeme samoga ispita, onda ste vjerojatno patili od ispitne anksioznosti. Kako ćemo opisati ispitnu anksioznost kao prvi cilj pristupa nekom problemu? Tako da ćete si postaviti niz pitanja i pokušati na njih odgovoriti. Naprimjer, radi li se o ugodnom ili neugodnom iskustvu? Kada se ispitna anksioznost javlja? Kako utječe na mišljenje? Ometa li ga ili ne? Kako utječe na ponašanje? Naprimjer, možete koristiti sljedeći opis koji se koristi i u psihologiji. Ispitna se anksioznost javlja kao posljedica stresa izazvanog ispitnom situacijom. Ona uključuje kombinaciju fizioloških, emocionalnih i kognitivnih promjena koje mogu ometati nečiju sposobnost razmišljanja, rješavanja problema, planiranja. Dakle, svega onog što je potrebno da biste uspješno ispit riješili. Vidimo da ispitna anksioznost utječe i na sam proces učenja i na uspješnost pri samom testiranju znanja.